Halo, bog svima. Evo danas ću vam pokazati maketu aviona Rafale C. Mjerilo 1:48. 204 dijelova ima, 32 cm dugačak, 21 cm širok. Evo tu unutra bili su dijelovi. Tu su dijelovi koji su mi ostali, jer ne stane sve. Ima neke dijelove za drugi avion. To je od rezervar. Tu je jedan veliki rezervar. Ovdje su naljepnice za avion. A ja sam njega napravio bojama hrvatske trobojnice. I avion je ispao evo ovako. Napravio sam postolje. Evo. Rafale. Croatian Rafale. Kabina, nisam stavio još kabinu, još moram neke dijelove sastaviti, popraviti, ali većinom je gotov. Radio sam ga otprilike 2 tjedna. I ovdje stavimo Croatia VRC. To bi bilo to.